Hrvatska demokratska zajednica i Hrvatska stranka prava dr. Ante Starčević i nadalje odlučno i odgovorno planira voditi općinu Velika Ludina. Kandidat za načelnika Dražen Pavlović i kandidat za zamjenika Zlatko Nežić sada imaju podršku i HSLS-a i HNS-a. U proteklom mandatu imali smo izuzetno korektnu i dobru suradnju sa Hrvatskom demokratskom zajednicom HDZ-om i ne vidimo razlog da to ne nastavimo i u ovom mandatu. Mi smo prepoznali već duži period rad načelnika općine Velika Ludina. Zadovoljni smo sa radom, zadovoljni smo sa rezultatima toga rada. Podržavali smo, podržavamo i podržavat ćemo i dalje takav način rada. Hrvatska narodna stranka odlučila je izaći na izbore za općinsko vijeće sa sljedećim ciljevima: oživljavanje ludinskog seoskog gospodarstva, obrtništva i poduzetništva, pronalaženje novih i podupiranje postojećih investitora kako bi naša industrijska zona bila izvor novih radnih mjesta. Kako na ovim izborima nemamo kandidata za načelnika, već samo za općinsko vijeće, odlučili smo gospodinu Pavloviću dati potporu u izboru za načelnika općine Velike Ludine, kako bi zajedničkim snagama ostvarili ciljeve i pomogli u razvoju velikoludinskog gospodarstva. Obzirom da se u posljednjih 20 godina na području općine Velika Ludina najviše napravilo upravo u posljednje 4, kada su stvoreni svi infrastrukturni uvjeti za razvoj gospodarstva, lako je za zaključiti kako ova politička opcija ima jasne ciljeve za dobrobit svih mještana. Upravo i zato idemo sa kontinuitetom ove vlasti dalje, jer smatramo da sada imamo dobro razvijenu infrastrukturu, a ono što nam treba to je razvoj gospodarstva. I evo, to će biti glavni cilj nas da u sljedeće 4 godine u naše poslovne zone u kojima se u ovom trenutku može dobiti građevinske dozvole dovedemo 2-3 firme koje će zaposliti barem 100 ljudi. To je naš cilj. Kako bi se i nadalje provodili zamišljeni projekti, potrebno je i osigurati sredstva, što je za razliku od mnogih jedinica lokalne samouprave u Velikoj Ludini već napravljeno. Mi smo otplatili kredit koji je prije 10 godina uzet, koji je uzela općina Ludina prije 10 godina, to je 5 milijuna kuna. Znači, općina nije kreditno zadužena i u ovom trenutku mi imamo još uvijek oročeno 9 milijuna kuna, što nam garantira da ćemo u sljedećem mandatu imati dovoljno novca za naše projekte koje mislimo razvijati. Trudili smo se da do sada radimo odgovorno i naš moto je i dalje odgovorno.